Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Brawl Starsa na mom kanalu. Ljudi moji, danas ponovo reagujemo na Brawl Stars funny momente i najviše troll momente u Brawl Starsu. Tako da ljudi moji, ostavite like na video, preplatite se na kanal ukoliko ste novi, pomozite Tinexu da dođe što prije do tih 100.000 subscribera, pošto mi je to jako veliki cilj na YouTubeu. Tako da ljudi moji, da više ne vidimo, idemo se baciti ovaj Brawl Stars video. Pozdrav ekipa, valjda ste svi već čuli za Boosteroid, ali ako ga nemate, ukratko ću vas upoznati sa njime. Uglavnom, Boosteroid je usluga koja vam pruža mogućnost igranja igara na bilo kojem uređaju bez posjedovanja fizičkog hardvera potrebnog za obradu ili da je potrebna lokalna kopija same igre. Da vam olakšam, Boosteroid je Netflix za igre, koji na isti način revolucionira tržište igara i računala. Nitko ne treba snažno računalo ili radnu stancu da bi imao najbolje igračko iskustvo. Uz Boosteroid budućnost igara je jednostavna, kao i otvaranje nove kartice preglednika za igranje najnovijih objavljenih igara. Najbolji dio ove platforme za igre je da u pregledniku možete igrati sve, čak i u svom pametnom telefonu, i na taj način možete u bilo kojem trenutku internetsko razgovarati i provjeriti svoj status. Ja sam već preplaćen za 49,89 eura za cijelu godinu, tako da i vi požurite i preplatite se na Boosteroid sljedeći vezu u opisu, tako da cijene su posebne i još uvijek dostupne za sve vas. Još jedno ljudi mojih, hvala puno od srca Raw Brawl Starsu koji jednostavno nam dopustio da reagujemo na njegove klipove, tako da Raw Brawl Stars, veliki shoutout za tebe koji nam i dalje kroz sve ove mjesece i dalje dopuštaš da reagujemo na tvoje momente. Tako da dadimo šta će tu, ovdje će Brock napasti Nanija i preskočit će i ubit će ga. Neće, ja sam zaboravio da postoji ovdje i gadget i star power i da ljudi znaju to neki čak i koristiti. Ne, ali pa ga je ovdje zaobišao. Ček, ne, nemoj mi reći da će ih napast. Napašće ih na kraju. A, evo ih nazad, ali on ih može čak i ubiti. I Legend Vicky ih ubija lagano. Ajde sad Mortis, bježi Mortis i... Kako, brate, kombo, šta je ovo? Kakav samo kombo, ne mogu da vjerujem. Bravo. Svaka čast ljudima i svaka čast. Da vidimo šta naša braća ovdje rade, ovdje igraju Siege i krov upada direkt, brate, na top od Penny i Penny u pravom trenutku iskorištava i raznosi ga. Da vidimo, ja ovaj lik sad ja mislim ljut, znači bože, šta ovaj uradi, brate? Šta ovaj uradi? Neće! Oh my god, ja bi polupo sve da... Oh my god, ja ne mogu da vjerujem. Ovaj lik je definitivno sad vidio vi budala, znači njima je sve rano dohađa sada. Šta je bilo? Šta je ovdje iskreno bilo, nemam pojma, ali je Nani na kraju pobjedila. Prebaci ga! Brate, kako likovi dobro igraju, ne vjerujem. Vidi ovo. Fak, ovaj lik je uspio bojicu pobiti, ono pošteno. Ovdje je gotov, što se desilo ovdje sa Frankom, okej, uzet će i ovo, njami, dođi njami da te pojede, dođi, brate, ovaj lik s Morticom nije ništa uradio, a na kraju uspio, ne opet, ne, su ovi normalni, šta ovi rade, brate, a ovi ne mogu realno ništa, vidi ovo, brate, ovi, sve su porokali, koji su ovo kraljevi, molim te, koji su... Ljudi, ali gledajte ovo, raznesete s nekim i skočite sa 8-bitom s ovim gadgetom. IQ 300, mogao bi to Tinex da proba u nekoj od idućih epizoda. Da, Rocky. Frank ovdje pokušava svim silama da ubije ovog gola, ali auto aima i on ga iz 3 hita, 5 helta ostane. Da li ovo realno? Nije, definitivno da nije realno. Brale, ali ovi ulijeću, bravo, krovi, i on su pobjedili na kraju za jedan, za samo jedan su pobjedili, zamislite ovo ljudi, vidi brata, ovaj se lik totalno nalože da ovdje porešava sve likove, opet skače, opet udara, i opet izbjeg, brate, on je izbjegao od Rika, ponovo šatove, i opet skače, odbija i bibi tu, ovaj lik je definitivno načinno na hajpu samo takvom. Pa ajde moj, nema ovdje free reklama, znači plati pa žop reklamu. Tako je. Vidi ovo. Jao, duše drage, što niska. Ne! Kako samo, jao, još pogriješio. Majka, like, znači ovo je za dušu oplakat, majke mi. Ajmo Bibi, are you coming fast? Are you coming fast? Darkinja, ovo su možda neki čak i naši. O, she wasn't ready. Bravo, vidi ih gore. Neće valjda, molim te nemoj pal gore, nemoj opal gore. Da li je skonto? Nisu skontali, oni idu sad dole. Oni neće izgleda skontati, tko ovdje ima više, iskreno nemam pojma. Mislim da oni imaju onu zvijezdicu i on će čekati minuti 20. Brate, ne, šta se sad ovdje... Okej, ovo je sad glupo, znači bježali su, ali ne puno. Da vidimo, ajmo 8-bit, hoćeš li se probaciti, hoće li ga zeznuti, ići desnu stranu, da ovaj ide lijevo i da ga jednostavno ispreja. Naravno da hoće, ovo je bilo ljudi moji očekivano, tako da jako dobar potez. Bravo, probaci ga preko. A ovaj lik je kasno skonto šta treba da uradi, ali dobro. I sve ih je probacio tamo, ma bravo Shelly, ošti umrijet Shelly na kraju. Shelly, šta se, nemoj molim te reći da će otići van zone. Iz čega se ljudi izlače, pa ovo nije realno ljudi više. Ne, zaštopao ga je, Kakav play, gledaj ovo, jej, boji, kakav lik, ne mogu da vjerujem. Pojde, ali vidiš ti ovo šta, a ti snimaš logo tamo, dobro, ajde, puštite nešto dirat. Brate, ne vjerujem ono, vidi ovoga brata, znači, on rafala s kalašima. A brate, znači, bam i sve. Joj, nemoj mi se reklamira za džabe. Ulijeće je brat pošteno. Adam, ha, uspije lagano da zabije go, ovo smo vidjeli u prošloj epizodi. Ne. I tu još iza zidića. Sad može iskoristiti ovaj ultu i opet ga je vratio. Bravo, vidi ovog brata, on je sačko ovdje cijelo vrijeme, ali lagani šamar sa Bibi mora da se desi. Šta sad ovdje, please. Ne, promašio je. I ovaj, opet su promašili. Brate, šta se dešava, će li ovi da zabije, ovaj će auto go da zabije. Neće! Brate, hoće li biti go, vidi ovo, malim te nemoj reći da će biti... Dobre, uspjeli su na kraju da zabiju go, to je najveći bio... Ne, brate, šta uradi, crni rašo. Neće ništa da govori, ne... vidi broto što ih je ovdje ko Ronaldo u 99. Brate, vidi ovo. Ovo je bilo jako bezobrazno, tako da nemojte ovo da radite svojim teammateima, bit će poprilično ljuti. Brodka povlači, lagano ga odbija ponovo. Kako ljudi samo lijepo igraju, ja ne mogu da vjerujem, koliko ljudi samo lijepo igraju. Megalor! Ovo se ne smije od moje dešavati, ovo je jako bezobrazno bilo, opet će uspjeti. Ali dokle Pajdo? I ovaj sad može da se heala i da pobjedi realno ljudi moji, da pobjedi na kraju. Ajmo Nani, uspijeva da probije. Koliko je istajmirano, sam trebate dobro da znate da igra. Ovaj se nije nadao da se ovo desi, definitivno se ovoga nije nadao. Ova dvojica su zalokirali, tota, prebaci ga na frenda, jao kako samo bezobrazno od njega. Znači morate biti poput svojih teammatea, igrati sa njima, a ne protiv njih. Ajmo Timba, okej, sad se prebaci tu. Jako lijepo, ali nepotrebno vejsta na ulta radi jednog pavera, moram da priznam. Ajmo sada, da vidimo, on se tu uspio nekako sakrit, iće vjerovatno direkt na krova, ali imaju dva tu krova. Uspjeva jednog da ubije, ide na drugog, ide i na trećeg, ide i na sve, brate, i uspjeva i sve ovdje da porješava. Radimo da li će Nita dobiti ultu, hoće, vjerovatno će stonirati ove ovdje frendove, ali oni su gotovi i ovi će biti gotovi definitivno. Gle ovo, pa di ćeš protiv tog medjeda, realno ljudi moji. Znači, ovo je odigrano jako lijepo. Idemo, 1, 2, idemo i njega lagano i može ovo da zabije, ovo može na kraju da zabije. Jako dobro odigrano, moram priznam, brate, ovdje mi je nešto preglasno, tako da smanti i još je neka pjesma pa nam ne bi kopirat popcu, ali Bibi, ali rekao sam ti, ako se pojavi, vidio opet Bibi. I to ista Bibi, Sidu the Legend, ubija sve i dalje Sidu the Legend. Šamara jednom, šamara dva puta i uspjeva na kraju da pobjedi, svaka čast Sidu. What's up boy, igra protiv dvojice ovdje. čak sa Emzarom uspijeva da odvoji nekako ovdje. Ide protiv Leona. I uspijeva sa 268 helta. Bravo, bravo, kako samo pametno odigrano. Samo što iskoristi ultu, da propeče skroz dogore, da zabije lagani pogodak i da zezne cijelu galaksiju ovdje. Ajmo neki trikša za Raju. Ma može i direkt da uđe sa njim. Bravo Roki. Ajde sada neki trikša za Raju. Lagani kill, lagani win. Bravo Role. Idemo da vidimo što nam Dynamax tu može. Ide, jednog ubija, pogađa dva puta, zapravo samo na kraju jednom. I Brian se pokušava ovdje odmaketi, daje neke znakove sa emojima i uspjeva da ga dohvati sa ultom. Znači Brawl Stars Dynamax. Ali on i dalje ne odustaje. Da vidimo da li će on naći još više svojih teammatea. Uspjeva da nalazi još jednog Dynamika. Ubija ga. Ide 1 na 1. I lagani 8-bit pada. Svaka čast Legendo. Jako dobro odigrano. Šta je ovo, brale? Gledaj gemova. Ovaj će imati 30 gemova na kraju, ono. Ovo mi se, ljudi, desilo u zadnjem videu. Ako ste mogli da vidite. Ovo mi se nikako ne sviđa, kad znate da možete ubiti se obojica i na kraju to i urade. Kakva je ovo strašna rezolucija, ovo su neki tryharderi. Da vidimo, Bibi uspjeva da baci ovo i na kraju Bibi čak i pobjedila, ako se ne varam. Da vidimo, hoće li Piperuša uspije da pobije? Piperušu zeza dosta ovaj Fate i sad je uspio ovdje da se malo odmakne. Da vidimo da li će uspjeti išta da uradi. I brate, ovaj lik ih je poprilično dobro izezo. Gledaj ti samo bi... Brate, ovo je realno jako dobro bilo odigrano s obe strane, tako da svaka čast. Bravo. Jao, kako samo dobro. I da vidimo za kraj što nam tu. Znači, jako dobra asistencija. I Kar tu dodaje, ljudima, i za laganih 2-0. Uglavnom, ekipa, ukoliko ste uživali u ovoj epizodi, ostavite brzo taj like i naravno preplatite se na kanal. Puno biti nek se značilo. A da više ne vidimo, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi. A do tad, adios, ekipa.